korona virus se može dobiti bez obzira na stranačku pripadnost, a u sabornici trenutno od 16 mogućih zastupnika HDZ-a ima nula. Ovdje moram ukazati na jednu iznimno veliku nelogičnost što se tiče provedbe epidemioloških mjera u HS-u. Nije logično da HDZ-ovac može zaraziti samo HDZ-ovca jer je Hrvatski suverenist isključivo Hrvatskog suverenista. Koliko ja znam, a pretpostavljam da i vi znate, korona virus se može dobiti bez obzira na stranačku pripadnost. Ove mjere koje mi imamo u HS-u su vam istovjetne kao da imamo mjeru da u restorane ili kafiće mogu ulaziti samo žene ili samo muškarci, samo oni s plavom kosom, a ne oni s crnom kosom, samo plavooki, a ne oni koji imaju smeđe oči. Dakle, ako je maksimum koji možemo imati u hrvatskoj sabornici 40 ljudi, 40 zastupnika, onda to mora biti 40 bez obzira na stranačku pripadnost. Smatramo da se saborskim zastupnicima i dalje oduzima njihova ustavom zajamčena prava. Odluka da samo ispred Hrvatskih suverenista u sabornici može biti jedna osoba, da ispred Mosta mogu biti dvije osobe, ispred Domovinskog pokreta tri osobe je jednostavno neprihvatljiva. Možemo se jedno složiti da može biti maksimalno 41 osoba s obzirom na epidemiološku situaciju, ali nije bitno i svoje političke opcije. Druge pak strane, vladajući uopće nisu u sabornici, mislim da je samo bitno zadržati ovog broja. Jer, koliko ja znam, a pretpostavljam da i vi znate, koronavirus se širi bez obzira na stranačku pripadnost. I SDP-ovac može zarasti HDZ-ovca i HDZ-ovac SDP-ovca. Molim vas, omogućite svim zastupnicima koji žele biti u Hrvatskom u sabornici, da budu u sabornici, bez obzira kojoj stranci pripadaju, jer ovo nema smisla. I također ću ukazati na situaciju da u sabornici trenutno od 16 mogućih zastupnika HDZ-a ima nula, a od SDP-a, ako se ne varam, dvojica. Dakle, a dok evo kolege iz Mosta i evo mi Hrvatski suverenisti i Domovinski pokret vidim da smo maksimalni broj zastupnika koliko imamo, toliko smo i IDS, evo moram isto reći. Hvala lijepo. Korona neće prolaziti sa i ne gleda koje stranačke pripadnosti i korona nije zaraza samo unutar jedne stranke, ona kad prolazi, ona prolazi s jednih na drugih. Tako da je ovo smiješna situacija, smatramo da ovakvom odlukom jednostavno su nam uskraćena svakodnevna prava za rad i ne možemo predstavljati kako svoj birača, tako i svoju izbornu jedinicu.